Vijest sjena. Zemlja bijaše između mjeseca i sunca. Događao se razgovor nebeskih tijela. Pretpostavljaju da je kamen pao na mjesec u trenutku pomrčine, što se inače često događa, da padaju kamenja na mjesec dok nebeska tijela razgovaraju, ali zbog pomrčine je to sada kao neki bljesak bilo uočljivo, iako malo tajnovito. Zemljina sjena može se pitati potpuno isto kao i sunce, čak su u Kaliforniji opazili čudni bljesak koji je bio jak, ali je kratko trajao.